Poštovani gledatelji, počinjemo novi tjedan sa novim Kroinfo vijestima. Premijer Srbije Aleksandar Vučić priopćio je na sjednici glavnog odbora Srpske napredne stranke kako je odlučio da Srbija ide na izvanredne parlamentarne izbore. Iako je prethodno bilo najavljeno da će Vučić od glavnog odbora SNS-a zatražiti odobrenje da u razdoblju i prije Skupštine stranke ima pravo donijeti odluku o raspisivanju izvanrednih parlamentarnih izbora. Lider naprednjaka priopćio je kako je već odlučio da izvanredni parlamentarni izbori budu održani, jer je, kako kaže, vladi potrebna puna stabilnost i pun četvorogodišnji mandat, nakon kojeg više neće biti povratka na staro. Parlamentarni izbori će se najvjerojatnije objediniti s lokalnim i pokrajinskim i tako svi biti održani istog dana. Vremenski okvir u kojem bi trebalo da se inače održe lokalni i pokrajinski izbori je između 22. travnja i 22. svibnja, a mediji spekuliraju kako će najvjerojatniji termin izbora biti 24. travnja. Đorđe Vukadinović, politički analitičar, komentira kako su zvanični razlozi koji su navedeni za raspisivanje izvanrednih izbora nelogični, neozbiljni, neracionalni, a u velikoj mjeri i uvredljivi za zdrav razum običnih građana. U suštini, na izvanredne izbore se ide zbog toga što moraju biti održani lokalni i pokrajinski izbori, a procjena je da SNS ne stoji baš najbolje u većim gradovima i u pokrajini Vojvodina, smatra Vukadinović. U povodu 45. obljetnice osnutka, Bunjevačko kolo je u subotu bilo domaćin disko večeri. Tijekom 80. jedno od najpopularnijih mjesta za večernji izlazak kolo je ponovno bilo puno istih onih lica koje su ga pohodile i prije 30 godina. Vratili su se kako bi se podsjetili glazbe 80. prvih ljubavi i naravno sreli poznate osobe iz mladalačkih dana, kaže jedan od organizatora i član uprave Hrvatskog kulturnog centra Bunjevačko kolo, Ivan Pijuković. S obzirom da je sad u ovim prostorijama, to je sadašnji restoran Dukat, nekad postojao disko klub Bunjevačko kolo i onda je se, kažem, rodila ta ideja da se to malo retro vrati, obnovi i eto, iz tog razloga smo to napravili ovo disko veće i ja vjerujem da će to biti sasvim okej. Bunjevačko kolo je nekad onako bilo baš popularno kao disko klub, naravno i kao kulturno-umjetničko društvo, ali da budem iskren, ja sam se tu počeo momčiti i prvi moji izlasti su baš krenili u Bunjevačkom kolu, odnosno disko kluba Bunjevačko kolo, i to je za grad bilo veoma značajno, mjesto za zabavu, bili su dobri disko džokeji, bila je dobra glazba, bila je dobra zabava, tu je već bilo puno gužva, znači da su se ljudi dobro osjećali i bilo njime lipo. Disko večer otvorio je svojim izborom glazbe Vlado Novikov, no za miks pult je stao i Robert Santo. Ovdje je, mogu reći, bila najopuštenija atmosfera, zaista najopuštenija atmosfera u to vreme. U to vreme smo i počeli puštamo i tada ono domaću muziku 80. godine, to je jedna novina bila, tada uopšte u diskotekama ili na javnim mestima, i mislim da smo, neke generacije su prošle ovdje, one tamo 60. 65. 70. godine generacije, i zaista dobro provodile. Ukoliko se pokaže da postoji želja za novim sličnim okupljanjem, nije isključeno da Bunjevačko kolo ponovno postane mjestom susreta i zabave, kažu organizatori. Za financiranje na temelju javnog natječaja programa i projekata u oblasti kulture, resornom pokrajinskom tajništvu ove će godine na raspolaganju biti svega 42,7 milijuna dinara naspram lanjskih 315 milijuna. Sličan rez predviđen je i u oblasti informiranja. Posljedice tog dramatičnog smanjenja će se vrlo brzo osjetiti, a najveći ceh će platiti suvremeno stvaralaštvo, književno, glazbeno, scensko i kinematografija, te brojne kulturne manifestacije od kojih će neke najvjerojatnije biti prisiljene zbog toga staviti ključ u bravu, kaže pokrajinski tajnik za kulturu i javno informiranje Slaviša Grujić. On ističe kako su je tajništvu koje vodi procentualno umanjena sredstva, koliko i drugim resorima u pokrajinskoj vladi, ali da je njemu za konkursnu podršku u programima i projektima ostala tek crkavica, jer se iz iste kase financira i rad 26 institucija, a i njima opredjeljen novac će, kako navodi pokrajinski tajnik, biti dovoljan tek za puko preživljavanje.
Iz tiska je izašla sedma po redu zbirka poezija Preprekovo proljeće 2015. Ovu sedmu po redu zbirku prvi put uređuje peteročlano uredništvo literarne sekcije društva u sastavu Marijan Piljić, Mladen Franjo Nikšić, Miroslav Cakić, Ljerka Radović i Siniša Božulić. Akademski zbor Umjetničke akademije u Osijeku će u srijedu 20. siječnja održati koncert u Subotičkoj katedrali Svete Terezije Avilske. Na programu je magnifikat britanskog skladatelja Johna Rutera. Sudjelovat će 50 izvođača pod ravnanjem profesorice Antoanete Radoča Jerković. Početak je u 19 sati. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti.